Dobrodošli na kanal Popravi sam i još jedan novi video. Ako ste osoba koja želi sama da popravlja stvari, da stvara svojim rukama, na pravom ste mestu. Sadržaj kanala Popravi sam je baš takvog sadržaja. Savjeti, ideje i rješenja za vaše kućne i ostale probleme koje dolaze u svakodnevnom životu.